Dobra večer. Američki predsjednik ljetos je spomenuo da svjetski poredak treba reorganizirati. Tko bi bio predvodnik dok sve upućuje na to da je kaos zapravo ono što nas čeka? Napuštanje stalnog rasta te postupno odricanje od svega i svačega. Hoće li svijet uopće ikada biti spreman na takav zaokret? 45 godina Interlibera bio je dobar povod da nekoliko sati provedemo u 4 paviljona Zagrebačkog velesajma. Isto predlažemo i vama ako ste u mogućnosti do kraja tjedna. Petre, tema novi svjetski poredak uvijek zanimljiva. Uvijek. S više aspekata. Pa taj svjetski poredak u kojem smo sada, je li on stvoren još nakon Drugog svjetskog rata i je li ga s pravom nazivaju liberalnim međunarodnim poredkom i je li stvarno sve zrelo za neke promjene i kakve bi to promjene trebale biti i jesu li moguće s obzirom na sve što se događa trenutačno u svijetu? Da, na dobrom si putu. Sad što će biti, to ćemo malo kasnije doći. Ja priznam, meni je ovo jako zanimljiva tema i ovdje sam si dao malčice sitno truda koliko uspijem shvatiti stvari. Pogledao sam što znanost kaže. Mislim da je ovdje najvažnije reći što zapravo formalna znanost kaže o ovim stvarima kad se kaže novi svjetski poredak. Dakle, moraju postojati umnici koji se bave politologijom, koji o tom smislu promišljaju unutar akademije. Drugo je pitanje što stratezi rade unutar država ili dubokih država. I našao sam jedan zanimljivo, na koncu ispalo, to je pregledni rad. Našao sam jedan rad iz 2021. godine objavljen u Oxford Research Encyclopedia of International Studies. I potpisuju ga Lascurité i Poznanski, ako ovo prvo se tako čita, ali ako ćete ga naći, časopis vam ga neće dati, morat ćete platiti, ali ima ga na akademija.com. Tako, tamo je slobodan, tamo sam ga skinuo. Oni su dakle razmatrali stvar na sljedeći način. Promatrali su što se događa sa moći i što se događa sa samim sustavom. Da li se uspostavlja na način da ga netko nametne ili da li se uspostavlja na način da je kao spontan. Ne koriste riječ prirodan, jer očito i njima izgleda da je sve što je u prirodi, očito je prirodno, bez obzira da li je autoritarno ili demokratski, jednostavno je u prirodi, pa prema tome je prirodno. Moć se izražavaju da je koncentrirana, da je disperzirana. Znači imate jednu os koja ide sjever-jug i gore je moć koja je koncentrirana, dole je moć koja je disperzirana. Imate jednu os koja ide zapad-istok. Na zapadu je spontano uspostavljanje sustava, na istoku je nametnuto, oni koriste riječ intentional. I sad imate 4 kvadranta unutar tog sustava i krećemo od ovog prvog, koje je krajnje prema desno, to je hegemonija, dakle kada je moć koncentrirana i kada je sustav nametnut na neki način. Imate blažu verziju toga koja je dole desno. Moć nije koncentrirana, disperzirana je, ali je sustav na neki način nametnut. Može biti pitanje dogovora više stranaka, čak na svjetskoj razini. Ovdje ne govorimo unutar država što se događa. To je drugo pitanje. Ovdje govorimo kako međusobno države pokušavaju uspostaviti nekakav poredak koji će funkcionirati. Država ili velike sile? Svi igrači koji su na razini, funkcioniraju na razini svijeta, s tim da ovdje moramo nužno govoriti o državama, jer oni na razini svijeta na taj način funkcioniraju. Naravno, meka sila može dolaziti iz raznih organizacija, lobby grupa, pa čak i duboki država, ali sad to je jedno drugo, na to ćemo još možda malo kasnije doći. S lijeve strane, imate dva sustava opet, gore desno, koji kaže, znači to je moć je opet koncentrirana, međutim sustav se uspostavlja sam po sebi spontanije i na taj način održava nekakvu demokratičnost unutar. Znači ljudi su se moguće, recimo možda je primjer tu, ako uzmemo ovo da se mogu dogovarati, možda je tu primjer Bečki dogovor iz 1815. godine kada su na neki način ustalili stvar unutar Europe, dok nije onda došla 1870. opet ratovi. Ne? I zadnji koji izgleda da većina tih znanstvenika na neki način možda preferira je ovaj sustav koji je decentraliziran. Znači moć nije centralizirana, sustav je spontan. E sad, vjerujem da će dobar dio njih smatrati da ovo što mi trenutno imamo je vjerojatno tu negdje, što si ti rekla, liberalno, moguće da je decentralizirano, da moć nije koncentrirana, s tim da oko toga se može dosta govoriti. Ovdje ću sad stati, ovo je teorija na osnovu koje ćemo malo kasnije nešto govoriti, da pustiš evo druge. Matija, je se sve kontrolira i manipulira s istog mjesta ili ipak je to malo drugčije? To je nemoguće. Dakle, postoji
mnoštvo zakulisnih interesnih skupina, bilo u politici ili kako je Petar i kako je Lana nabrajala, korporativnom sektoru, dakle u svim bitnim društvenim segmentima i u njihovoj međuigri rađaju se ukupni ishodi i iluzorno je vjerovati da neki demiurg iz jednog središta moći može određivati što će se događati na svijetu i povlačiti eto, figure po toj velikoj šahovskoj ploči koja prekriva cijeli svijet. Što se tiče novog svjetskog poretka koji je Biden zazvao i prije godinu dana i prije nekoliko dana, zapravo je riječ o njegovoj temeljnoj konceptualnoj pogrešci. On zaziva novi svjetski poredak u kojemu će, kako kaže, Amerika zauzeti vodeće mjesto. On zapravo želi održati stari svjetski poredak u kojem je Amerika imala to vodeće mjesto, ne samo nakon drugog svjetskog rata, kad je još postojao taj bipolarni, mogli bismo reći, poredak liberalnog zapada i komunističkog istoka, nego nakon kraha komunizma, dakle od 89. do 91. okvirno godine, kada je uspostavljena posvemašnja američka premoć, takozvani Pax Americana, američka zapravo kulturna, politička i svaka druga hegemonija na svijetu i kad je globalizacija zaživjela u punom opsegu, naravno i uz tehničke dosege poput interneta koji su to pospješili i kada je američki utjecaj u svijetu bio potpuno, nije ga se ni na koji način moglo narušiti. To stanje potrajalo je, ja bih rekao, do ovih zadnjih nekoliko godina. Nekoliko je kriznih točaka koje simbolički označavaju kraj tog američkog utjecaja koji nitko nije mogao dovesti u pitanje. Prvi je 2020. godina kada je pojava COVID-a zapravo pokazala na koji način se upravlja u političkom smislu i na zapadu. Prokazala je koliko i zapad, unatoč toj površini liberalno-demokratskih procedura i lijepih riječi, zapravo može djelovati autoritarno i pokazala je koliko su nečim duboko iracionalnim i protukonstruktivnim vođene političke elite na zapadu i kako lako i one, iako se diče velikim riječima o bilo slobodama, bilo pravima, bilo pluralizmima, koliko lako i oni mogu zapasti u zamku autoritarnosti. To je bio prvi korak. Drugi korak je ruski napad na Ukrajinu koji je pokazao da više Amerika ne može držati velike svjetske igrače u potpunosti ili skoro u potpunosti pod kontrolom. I treće je uspon Kine koji se opet očitovao i tijekom koronavirusa kada je zapravo i Zapad preuzeo kineske totalitarne obrasce djelovanja u borbi protiv koronavirusa i u toj novoj preraspodjeli moći rađaju se tri glavne sile. Dakle, sada bismo mogli govoriti o svijetu koji ima tri pola političke moći. To su naravno Sjedinjene Američke Države. Na drugom mjestu Kina i sve više i sve brže raste i tek na trećem mjestu Rusija. I pitanje je zapravo od svjetske sigurnosti hoće li se u daljnjoj međuigri opet stvoriti dva bloka, jer kad bi se stvorila dva bloka, to bi vjerojatno išlo u smjeru neformalnog ili čak formalnog savezništva Kine i Rusije, koje već uvelike i postoji, ali ne, nije na ratnoj nozi, protiv tog zapada predvođenog Amerikom, a što bi moglo označiti početak trećega svjetskog rata. I naravno, taj protuzapadni blok u sebe bi unio i mnoge lokalne sile, kao što su recimo Iran, koji također ne treba zanemariti, koji igra značajnu ulogu u podršci islamistima u sadašnjem, dakle, sukobu u Izraelu. I treba također imati na umu da je jedan od načina na koji bi možda Zapad mogao pokušati doskočiti tom pregrupiranju u Aziji putem Indije. Indija je zanimljiva jer se još nije definitivno opredijelila bilo za jednu, bilo za drugu skupinu. Poznat je onaj manevar iz 1970-ih kada je na Kissingerovu zamisao Richard Nixon kao predsjednik sklopio jednu vrstu savezništva s Kinom kako bi oslabio utjecaj Sovjetskog saveza. Sada je možda moguće da Zapad tako pruži ruku Indiji zato što je njezin najveći neprijatelj odmah preko granice, druga najmnogoljudnija nacija na svijetu kao što su i oni, a to je Kina. Što je ona odbila? Indija je na neki način još uvijek između tih svjetova. Ona sudjeluje i u BRICS-u i u Quad-u, dakle, i u grupaciji koja okuplja
tako reći, zapadne sile i koja okuplja protuzapadne sile. Tako da recimo u geopolitičkom smislu, što se tiče Indije, tu bi se mogla prelamati budućnost Azije i samim time svijeta u kontekstu nekih novih sukoba i ratova. Ali ono što je, s time ću zaključiti, najveća opasnost na zapadu su njegova unutarnja zastranjenja koje je COVID demistificirao i koja se očituju i u kojekakvim ideološkim eksperimentima ekscesivnog liberalizma i pretjerivanja u smjeru, ja bih rekao, hedonističke zloupotrebe slobode pojedinca, a koja djeluje negativno na društvo, razara ga iznutra, snažno ga polarizira, čemu sada svjedočimo u Americi i zbog čega je Zapad tako ranjen i zbog čega je zapravo i dopustio ovim suparničkim silama da stanu na svoje noge i ugroze njegovu poziciju. Aleksandre, kako je tvoje gledanje na budućnost nekog novog svjetskog poretka koji se svi slažu da bi nešto trebalo promijeniti, ali su polazišta i interesi potpuno različiti? Pa prirodom stvari svaki svjetski poredak ove stvarnosti koju živimo će imati jednu super silu predvodnicu. Samo su dva kandidata ili dvije kandidatkinje, to su Sjedinjene Američke Države i Narodna Republika Kina, sa eventualno nekim saveznicima, priljepcima ili polupriljepcima. Onaj tko stavlja Rusiju u jednako vrijednu poziciju Americi i Kini je poprilično naivan, jer nema tu takve snage ni demografske, ni ekonomske, ni kulturološke, ali ove dvije definitivno imaju. No, cijela ta rasprava je pomalo zamagljujuća zato što se ponajmanje priča o vrijednostima. Trebalo bi raspravu preseliti na teren. Što to za nas znači ako svjetski poredak predvodi ili polupredvodi Amerika ili Kina? Za nas, kad kažem nas, mislim na Hrvatsku. Kako se to odražava na naš život, na naše obitelji, na naše blagostanje, na našu duhovnost? To je rasprava koju bi trebalo voditi. Što se tiče pojma novi svjetski poredak, on je prvoklasni primjer toga kako se pojmovi mogu roditi kao jedno, živjeti kao drugo, a završiti kao nešto treće. On se izvorno javlja kod ljudi koji su bili poprilični mainstream. Kada Churchill govori o novom svjetskom poretku prije 80-a godina, on traži jednu suptilnu svjetsku regulaciju dogovorom velikih sila, rekli bismo današnjim rječnikom međunarodne zajednice, sa vrlo jasnim opredjeljenjem pridjeva zapadno, koji stavlja međunarodnoj zajednici da bi se spriječavala krvoprolića i ratovi. On ne ide tu u nekakav progresivizam, nekakav humanizam. To ima jednu blagu konzervativnu notu, ali smatra da između reda i kaosa bi sile predvodnice, i tu isključuje komuniste, trebali dogovoriti neke stvari. Srednja točka tog pojma je govor Busha starijeg koji govori o novom svjetskom poretku. I interesantno kako se... 1991. Tako je, ali kako se sam govor razlikuje od života koji je dobio u raznim interpretacijama. Svatko može potražiti taj govor i može ga pročitati. On je poprilično mekan za jednog konzervativca. On traži vladavinu prava, traži mir, neke stvari koje bi čovjek ovako na prvu zdravorazumski odmah potpisao. Ali kada se tumači taj Bushov govor, on se otprilike tumači kao početak nekog zapadnog triumfalizma nad Sovjetskim savezom koji eto onda pod kombajn zapada dovodi slobodarske, slobodoljubive male ili veće nacije i taj to shvaćanje izrazito popularno u našem susjedstvu, u istočnoj Europi pa i u državama koje su nastale raspadom Sovjetskog saveza. Kada se pak danas, nakon 30 godina od tog govora, govori o novom svjetskom poretku, to je otprilike jedan amalgam, jedan hibrid svega i svačega. Najsnažnije ga karakterizira to da se očekuje da je to neka vertikala sile i plana koja može planirati ljudske živote i koja ponovno slobodoljubivim pojedincima i nacijama baca neke izazove poput korone, kultnog neoliberalizma, migrantskog udara i da se to koordinira iz neke točke. I ono što je tu u biti paradoksalno, da nešto što je, ajde, u današnjem shvaćanju možda protuzapadne prirode, taj narativ u novom svjetskom poretku ima svoje izvorište upravo u zapadu. Jer između Churchilla i Bushevog govora, prvi koji su tako počeli shvaćati i spominjati novi svjetski poredak su bili evangelički propovjednici i to takozvani teleevangelisti, oni koji su držali bilo na skupovima, bilo putem televizije, putem masovnih medija, masama te govore. I oni su prvi počeli tu uključivati
kultnu piramidu oko, pa iluminate, tu i tamo negdje po rubovima ti vidiš da tu malo ima i antisemitizma u onom nekom shvaćanju stare američke desnice, ne neokonzervativne, nego paleokonzervativne. I oni su zapravo to predali kao neku grotesknu štafetu ljudima koji danas sebe diče nekakvim protuzapadnim sentimentom. Ne bih podcjenjivao i rekao da automatski svatko ko govori na taj način, ko smatra da postoji koordinacija iz jednog središta koja baca sve moguće opačine na slobodne nacije, da je svako takav u definiciji neki lunatik ili rubni, ako ima zaista tu solidna količina lunatika. Meni se čini da je prije svega intelektualno lijen, zato jer ovaj svijet je daleko kompleksniji od toga. Američke i kineske elite su ispriječene u mnogim pitanjima, u nekima, recimo u pitanju nekih elemenata, barem do prije koju godinu, ekonomske politike, potiho surađuju ili čak i ako nema tu voljnog momenta odluke, ono što je pasalo jednima, pasalo je i drugima. U drugom trenutku mogu biti potpuno ispriječeni. Unutar same Kine, unutar Centralnog komiteta Komunističke partije Narodne republike Kine, postoje suparničke elite. U jednom trenutku ne mogu. Jedne mogu surađivati, na primjerice, sa Ruskom federacijom, druge mogu surađivati sa Sjedinjenim američkim državama. Onda je tu naravno i vremenska komponenta, kulturološka komponenta, ne ponašaju se sve države jednako u vremenima ekonomske krize. Nisu sve ideologije popularne jednako u vremenima ekonomske krize. Postoji tu i ovo demografsko raslojavanje koje pak ima utjecaj na izvršnu politiku. Ovaj svijet je u smislu toga daleko kompleksniji, pa se vraćam na ono što sam rekao. Umjesto da odmičemo odlučivanje, slobodu govora i mogućnost mijenjanja nekih stvari za početak u svome susjedstvu, a onda i šire od sebe, radije bih pričao o pojedinim vrijednostima. Što nama odgovara, što zastupamo, protiv čega smo i kako vidimo ovaj svijet. I u takvoj jednadžbi, što bi nam odgovaralo? Koja to država, sila, supersila, savez država, savez određenih država sa nekom možda regionalnom ili supersilom, bi jamčio poredak, razvoj, blagostanje onako kako mi smatramo poželjnim. Mislim da je to puno zdraviji način gledanja nego bježanje u neku poluparanoju koja ekskulpira nas same i ovaj svijet koji ima više od 7 milijardi ljudi, koji ima 200-tinjak država, nebrojeno kultura, interesa, operacija skrivenih i vidljivih, trendova, demografije, pretvarati tobože u jednu monodimenzionalnu, dosadnu i poprilično okljaštrenu priču. Lana, kome bi ti dala u ruke da osmisli novi svjetski poredak koji bi bio, ajmo reći, za sve ljude na svijetu dobar? S obzirom da su demokratski sustavi u stanju propadanja, da kapitalizam nije baš na dobrom glasu i na dobrom putu, pa da imamo industrializirane zemlje koje gledaju samo svoj rast, a koji pak utječe na globalnu krizu klime i ostalo. Kako bi se to sve moglo dovesti u red? Pa ja nikom ne bih dala toliku količinu moći u ruke. Mislim da svijet izgleda kako izgleda, zato što je prevelika količina moći bila u rukama, neću reći nekolicine, jer ne postoji ta jedna osoba i centar moći kako se vas dvoje zapravo obrazložili, ali može da je najjednostavnije kažem, ima jedna pjesma od Patti Smith koja kaže Power to the people i u tom smislu na tragu ovoga što je Aleksandar rekao, ajmo vidjeti počevši... Da, ali demokratski sustavi su u recesiji, to jest u vrlo lošoj što znači mi, ono što mi imamo demokracije većinom je nekakva reprezentativna demokracija. Ne? Ali to znači da imamo priliku možda raditi na načinima na koje ona može biti funkcionalnija. Mislim, nije tajna, ja se zalažem za participativnu demokraciju. Ono što nam istraživanja pokazuju, kao ljudi kažu, ljudi nisu dovoljno elokventni, međutim, ono što istraživanja pokazuje da se elokventnost ljudi podiže i povećava sa većim uključivanjem. Je li to rješenje? Nije. Mislim da nema jednoznačnih rješenja i nekakvih
jednostavnih rješenja. Mislim da je važno da definiramo što želimo prvo na razini susjedstva, onda i šire, ali ne samo na toj razini, jer ono što mi želimo može biti u kontrastu s onim što mi realno možemo, a s obzirom na cijelu globalnu situaciju, resurse s kojima raspolažemo i tako dalje. Ali naša društva su zapravo vrlo kompleksna pitanja, puno veći umovi od mene nisu iznašli rješenje na pitanje na koje sam dobila, ali da, ja ću uvijek reći power to the people i nužnost zapravo disperzije pozicija moći. Ono, kad govorimo o novom svjetskom poretku, stalno sam slušala države, politike i mislim mogu se jedino složiti s ovom pričom da nam te teorije zavjere koje pričaju o nekakvom novom svjetskom poretku, svi mi pričamo o nekakvim elitama, postoje političke ove one elite. Ali sada postoji taj jedan centar moći, kako su zapravo i Matija i Aleksandar dobro rekli, koji upravlja cijelim svijetom. Mislim, to je zbilja intelektualna ljenost. Mislim, vi ne možete svoj dan isplanirati da se nešto ne dogodi van tog plana. Kamo i sad vi možete. Dakle, to je takav logičko pogrešna naivnost da ne znam što bi na to rekla. Ali to isto dolazi iz potrebe čovjeka da da i dobije odgovore na vrlo kompleksnu stvarnost u kojoj živi. I to je isto nekakva potreba čovjeka da na svako zašto nađe zato. A mislim da se mi kao ljudi moramo pomiriti s činjenicom da na svako zašto nećemo naći zato i da je zapravo puno onoga što se događa na ovom svijetu isto tako posljedica, vjerovali ili ne, slučajnosti. Nesreće ili sreće, kako god, se naprosto događaju. E sad, kad smo govorili da se vratim na ovu priču s novim svjetskim poretkom, spominjali smo uglavnom države. Pa su tu neke države kao nekakvi bitni faktori koji će zapravo konstruirati novi svjetski poredak. Ali to nisu samo države, to su i nekakve druge institucije koje će nam dati smjernice u kojem bi smjeru trebali ići ako želimo nadvladati izazove i krize i probleme koje nam se postavljaju i sa globalnim zatopljenjem, sa klimatskom krizom itd. itd. Dalje, da ne idem sad pitanje siromaštva i tako dalje. Ono što mislim da se definitivno izgubilo iz vida su korporacije. Vi ako trenutno pogledate te omjere snaga po državama, ko s kim, ko koga podržava, onda ćete vidjeti da to neće biti ni na bazi religije prijateljstva, ni na bazi etniciteta, ni na bazi ostalih baza koji se inače smatraju nekakvom spojnicom ili razdjelnicom svjetova, nego će zapravo biti itekako na ekonomsko-gospodarskoj bazi ko s kime, kako trguje, pa će se samo neke... Samo ih zanima rast. Tako je, neke zarada. Zemlje za koje bi rekli da vrijednostno nemaju što raditi zajedno će i biti itekako dobri partneri zato što njeguje onaj odnos koji zovemo uvoz i izvoz. Tako da mislim da su korporacije, međunarodne korporacije tu jako važan faktor i tu ne možemo ne govoriti o neoliberalnom kapitalizmu. I ono što mislim da je isto tako jako važan faktor kad govorimo o novom svjetskom poretku je razvoj umjetne inteligencije. Još smo daleko od toga, ali ljudi koji se bave prognoziranjem budućnosti, a ne bave se time na razini babe Vange i nekakvih proročanstva, nego analizama onog što se događalo, što se događa i dakle na bazi toga iznose neke pretpostavke. Mislim da moramo uvažiti i digitalizaciju, tehnologizaciju naših života i razvoj potencijalno umjetne inteligencije koja isto tako može biti faktor u novom svjetskom poretku s naglaskom na ono što je već rečeno, da je novi svjetski poredak, dakle nekakav novi poredak odnosa u svijetu, a ne nekakva teorija zavjere. Znači, mogla bi umjetna inteligencija dosta to odrediti, te stvari? Pa da, ali sad sam vidio, baš danas sam to vidio, sad ima ovi koji tvrde, dolaze iz područja znanosti, da smo svega nekoliko, 7, 8, 9, 10 godina udaljeni od ono što nazivaju opća umjetna inteligencija, dakle do točke singulariteta. Ja osobno ne vjerujem, ali vidjet ćemo što će se dogoditi. Ovo treba objasniti možda kako trenutačni poredak funkcionira, ako zanemarimo to što je Matija rekao da je on zapravo sada u slobodnom padu, jer rasturili su ga nekoliko stvari, pad ovog hladnog rata i ovi ratovi koji se sada događaju i rast Kine. Dakle, ono što se nakon drugog svjetskog rata što se dogodilo, prvo je uspostava UN-a, što Woodrow Wilsonu nije uspjelo sa Ligom naroda, uspostava UN-a i Vijeća sigurnosti u kojem pobjednici u drugom svjetskom ratu de facto mogu
na osnovu veta sprečavati sprovođenje nekakvih odluka dalje. Vidjeli smo da i Zapad to krši i Istok to krši. Zapad na Bliskom istoku, kad je bio Zaljevski rat, Rusi su to prekršili sada sa ovim sa Ukrajinom. Dobro. Ono što je važno možda što ostaje u pozadini je monetarni sustav koji je tada uspostavljen, poznati kao Bretton Woods monetarni sustav koji je dogovoren 1944. godine. Taj monetarni sustav je tada rekao dolar ćemo vezati za zlato i toliko će koštati jedna poluga zlata koja ima toliko i toliko uncija. Ostale valute ćemo vezati za dolar i to dosta dobro funkcionira. Imate tamo negdje veliki trezor, imate puno zlata i znate da novac koji se izdaje da vrijedi. To je bilo, čini mi se, u Fort Knoxu sada. Toga tamo nema ničeg, ne znam što se dogodilo s tim zlatom. E sad, to je bilo, dakle, vrijedilo za Ameriku, za cijeli Commonwealth i vrijedilo je za Europu, zapadni dio, i vrijedilo je još dodatnih 44 država. Međutim, Amerikanci su to 1971. godine zapravo napustili. Oni su prešli na fiat novac. Fiat novac vam je, nema nikakvu vrijednost, to je ovo što mi sada imamo. Fiat novac je, zapravo bazira na povjerenju. To jest vlada kaže ovo je legalni tender za izvršavanje transakcija i mi garantiramo i onda ja imam povjerenja da kad Matiji dam kilogram sira da će mi on dati $5, onda ću ja otići kod Lane i za tih $5 porvat kupiti vino. Ali ja, da ne funkcionira to tako vino. Na povjerenje, da, sir i vino. Vodu. Da, ali ako mi ona ne vjeruje, onda će mi ona reći ne, daj ti meni sir pa ćemo se dogovoriti koliko ćemo, da. E sad, to je možda... Možda je Amerikancima na neki način to omogućilo da oni de facto izvoze inflaciju tiskanjem novca. To je moguće. Ali negdje 70. godina su oni počeli razvijati Kinu, što je meni potpuno nerazumljivo. Ne znam kako su mogli jednostavno takvu kardinalnu pogrešku napraviti. I sada imamo situaciju da su igrači poput Jinpinga i ostali, kažu stari svjetski poredak koji smo ugovorili nakon drugog svjetskog rata je mrtav. Mi ne želimo unipolarnost koju predvodi Amerika i zapadni svijet. Mi želimo multipolarnost. Multipolarnost je očito sada nešto što je realnost i to prihvaćaju manje više svi. Na razini riječi. Oni ne žele multipolarnost, oni žele unipolarnost, ali da su oni upravo ti koji... I to je s njihove strane legitimno, ali... Čekaj, stani malo. Upravo tamo idem. Sorry. Dakle, radi se o tome da radi se o tome da svi drže figu u džepu. U tom je trik. Znači, braniti priča istok i braniti... Priča o multilateralizmu i u multipolarnosti je razumljavačka priča da bi se zapravo okružilo Ameriku, što je razumljivo s njihove strane, ali je ideološka nadgradnja, ona nije realna. Da, to mi je bila poanta. Znači, ono što ja kažem je tu računam na nekakvu naivnost Zapada da je na neki način izgubio ono što je imao. Ali sad, što se događa? Moramo biti skroz pošteni i skroz fair. Novi svjetski poredak nakon drugog svjetskog rata je na neki način ozakonio neokolonijalizam. Vi imate situaciju sada u Nigeru, gdje je Niger se pobunio. Naravno, ruske Wagnerovci su mu pomogli u tome i što šta i Kina i tako dalje. Međutim, što se tamo događalo? Tamo je, to je Sehelska Afrika, tamo je kolonijalno područje Francuske. Oni su tamo izvlačili uran za, praktički za kikiriki, zato da hrane svoje nuklearne elektrane. To je, su pogreške Zapada, ne? Evo, jedna samo upadica. Da. Čak možeš sukob sila u Drugom svjetskom ratu tumačiti kao sukob dvaju tipa kolonijalizama. Dakle, jedan kolonijalizam je izgubio, drugi je pobjedio. I sad treći hoće doći kineski. I to svoje što je u osnovi kolonijalizam da nije kolonijalizam. Nažalost ima. Lana je tu možda rekla ključnu riječ, a ključna riječ je, sad ću nekoliko su, Big Tech, Investment Banking, to je velika trojka ovih strateških kompanija za savjetovanje, za consulting, Big Oil, Big Media i tako dalje. Znači, to su sve nešto što dolazi sa Zapada, njima treba prostor. Nije im dovoljna Amerika s 300-350 bogatih ljudi koji mogu kupovati bezvezne stvari, tipa kupi sada mobitel, pa kupi sutra, jer mu ovaj kao nije dobar. Može li Amerika ikada napustiti taj svoj stil života? Ne može, kapitalizam sam po sebi to diktira. Da se odreknu svega, nečega što im... I sada imamo to da ne samo što su oni politički, Zapad politički političkom odlukom išao razvijati Kinu zato da je izvuče iz Sovjetskog saveza, pri tome zaboravio očito ili zanemario da je Sovjetski savez i sada Rusija uz Ameriku kontrolira 92% nuklearnog naoružanja, da se radi o supersilama u nuklearnom naoružanju, a dobio je to što je dobio, veliko ogromno tržište, ali Kinezi su prisvojili tehnologiju, nisu se ponašali kao Afrikanci, ne želim vrežati ovdje Afrikance da ćemo služiti samo izvor za resurse, nego mi hoćemo tehnologiju ovdje. Recimo, Siemens im je razvio turbine koji pokreću njihove ratne brodove, ali na koji način?
ne da ćete ih vi raditi u Njemačkoj pa ćete nam ih prodati. Ne, mi hoćemo da ih radite u Kini. I tako se su prenosili tehnologiju. Ja sam tu oblikovao vrlo jasan poučak. To je Zapad je Kini uveo tehnologiju, a Kina mu je vratila tehnototalitarizam, što smo vidjeli u sad novim fenomenima oko praćenja ljudi, potvrda i slično. A to je dakle, sveopćeg nadzora koji se vječno samo razvija i sam uvjetuje daljni razvitak prema tom idealu, kao što kažeš, singularizma, koji ja više tumačim kao vjerski fenomen nego kao tehnički, sekularno-vjerski futuristi i proroci koji sanjaju o toj budućnosti, ali ima i tu nekih temelja i argumenata. Recimo, već se govori godinama o takozvanoj četvrtoj industrijskoj revoluciji, već neki govore i o petoj, koja bi trebala izbrisati konvencionalne granice između biološkog i digitalnog. Dakle, to je svijet koji, osim što nudi određene mogućnosti, koje možda nisu privlačne nekima od nas, također nudi mogućnost kontrole i uvjetovanja kakva nije bila moguća do jučer. Ja bih čak rekao da dolazi zapravo do spajanja različitih tipova revolucija. Već sam govorio o onom idealu koji je Trotski uveo, permanentne revolucije, kako se seksualna revolucija pretvorila u permanentnu seksualnu revoluciju jer uvijek traži nove granice koje će probiti. Prvo je prešla kroz labavljenje odnosa heteroseksualnog tipa na afirmaciju homoseksualnih da bi sada prešla na onkraj spolova. Nije prešla, spolova. To uvijek bilo i tako. To je evolutivno. Dakle, ako govorimo o nečemu što sam ja okrstio permanentnom seksualnom revolucijom, jednostavno mislim na međuodnos društvenih silnica koje proizvode nove politike i nove ideologeme na koje bacaju naglasak u protoku desetljeća. Jasno vidimo od 1960-ih kada se relativizirao taj muško-ženski odnos omogućavanjem primjerice pilule, legalizacijom masovnom pobačaja po zapadu. Prešlo se zatim na homoseksualizam i njegovo ozakonjivanje u obliku braka i posvajanja djece. Onda je sljedeći korak koji je sada aktualan transrodnost. Dakle, više se ne odnosi na međusobne, međuljudske odnose, nego prelazi na relativizaciju i pokušaj nadilaženja spolova kroz mutne koncepte kao što su rodni identiteti. I ta permanentna seksualna revolucija sada se, pogotovo u kontekstu transrodnosti, ujedinila sa tom permanentnom industrijskom revolucijom. Imamo jedan spoj koji zapravo rezultira transhumanoidnim spajanjem čovjeka i stroja i uporabom novih tehnologija kako bi se primjerice poništile granice među spolovima. Tako da to su problemi koji postoje na zapadu. To je zapadne filozofije. Ali Aleksandar je dobro rekao da mi moramo gledati iz svoje hrvatske perspektive koji su naši interesi i tu možemo vidjeti da s jedne strane, iako je Zapad opterećen mnogobrojnim problemima, na njemu još uvijek postoji onaj tip pluralizma koji u ostalim kontekstima ne postoji, koji ne može postojati u Kini. Kina je na rubu totalitarnosti, tamo ljudi svjesno prigrljuju svoje ropstvo. To se Etienne de la Boesie prije više stoljeća nazvao dobrovoljnim ropstvom i Hrvatska mora ostati iz geopolitičkih interesa dijelom tog Zapada, jer smo jednostavno okruženi nesigurnim kontekstom gdje se prelamaju civilizacije. I evo i s time ću također zaključiti. Već sam ranije govorio o tome kako je sada američka moć, Američka je jedini predvodnik tog Zapada, ostali su njezini sateliti, pa tako i Hrvatska je sada razvučena na Izrael i na Ukrajinu. Sutra može biti razvučena na Kosovo, preko sutra može biti razvučena na Bosnu i Hercegovinu, gdje Milorad Dodik ponovno po 101. put najavljuje odcjepljenje Republike Srpske. Dan nakon toga može biti još razvučenija eventualnim kineskim napadom na Tajvan. NATO se tu opasno klima i moguće su velike nestabilnosti na hrvatskim granicama. Znači, nema zajedničke optimistične budućnosti. Aleksandar Palana. Sviđa mi se jedan moment koji je Lana natuknula. Rekla je da ljudi teže i to je eksplicitno dokazano nizom istraživanja. Vjerojatno ima i neku svoju evolucijsko-biologijsku potku. Pojednostaviti stvari, dodijeliti im neku markicu, staviti ih u neku ladicu i zato vole shvatiti ovaj svijet puno jednostavnijim nego što on jest. Tu ovaj primjer koji se spomenuo, između ta napetost između nacije i korporacije, izrazito interesantna. Zaista, ekonomski gledano, korporacija jest neka vrsta mašine koja vodi računa isključivo o tržištu, profitu, marži, koja ima neku razinu ispod koje ne smije ići, o resursima i onda eventualno može malo prilagođavati svoje taktike ovisno o tržištima plasmana svojih proizvoda. Ali interesantno je kad ta korporacija dođe na ideološku giljotinu ili moralnu giljotinu, nikad ne bude odbačena samo kao neka korporacija, nego se uvijek pridjeli i taj nacionalni ili geopolitički predznak. Evo primjer. Mislim, legende su i ispričane o američkim naftaškim
korporacijama koje su utjecale na javno mnijenje, okomile se na nekog slobodara, borca za opće dobro. Ovih dana svjedočimo medijskim napisima o jednoj korporaciji koja se smatra primjerom jednim od možda 50 arhetipova onoga što korporacija jest. I to će imati i svoju medijsku putanju i ući će u znanstvene radove, ali će ući upravo kao tako, kao američka korporacija. Na kraju dana imat će tu američku zastavicu kraj sebe u percepciji najšireg broja ljudi. Istovremeno, po nekoj prodornosti, monstruoznosti, bešćutnosti, toj ultraprofitnoj marži, korporacije s istoka, bilo da se radi o, recimo, vojnim korporacijama, legendarnom vojno-industrijskom kompleksu, primjerice na području bivšeg Sovjetskog saveza, ili o tehnološkim korporacijama u Kini, one gaze ljude još nesmiljenije. Ono što rade na istočnoj obali Afrike bi trebalo ući u udžbenike, trebali bi biti snimani filmovi o tome. Ali biće u nekoj mjeri, biće u nekoj mjeri, ali ne završavaju sa tako snažnom markicom, odnosno sa tako snažnom zastavicom kraj svog činjenja kao što to. I to je ovaj dio. I to je taj paradoks. Iako su jedni i drugi anacionalni, iako njihove uprave vode isključivo računa o dioničarima koji su pak raspršeni po cijeloj kugli zemaljskoj, što im je sjedište možda, ne znam, u Teksasu ili u Pekingu malo znači za stanovnike tih država, ne tretira ih se jednako. Ali to je isto ovaj dio koji polako hvata zapad, taj bumerang koji mu se vraća. Interesantno je i kod svake supersile kako se ona ponaša u plasmanu svoje moći. Primjerice, američki senator će tražiti jednako ponašanje od neke države saveznice koja je od njega daleko nekoliko tisuća kilometara, usklađivanje sa nekim sustavom vrijednosti i ugrađivanje nekih stvari u javne politike. Kineski glavešina iz Centralnog komiteta to neće tražiti. Da pače, on će vrlo lukavo isticati nužnost slobode nacije u dobrovoljnoj, tobože konfucijanskoj suradnji najrazličitih mogućih ljudi diljem svijeta. Ali onog trenutka kad se dođe pod utjecaj, onda vrijede pravila koja su puno gadnija nego ona što tih nameće američki senator. Onda više ne vrijede pravila moćnijeg i slabijeg nego doslovno gospodara i roba. I to je ta fina, ta nišna razlika. Ali naravno, ono što tvori taj supstrat, odluke, priroda odluka i vertikala sila je drugačija. Ti ćeš u Americi i na tom zapadu imat ćeš nekakve izborne cikluse, imat ćeš sad medijske ratove, opredjeljivanja nekih medijskih koncerna za jednog ili drugog, imat ćeš nekakve prosvjede, performanse, popularnu kulturu, imat ćeš jedan bučkuriš svega i svačega i to će dati neku rezultantu, ona može biti dobra, osrednja, loša. Odluke se na drugoj strani ne donose tako. One se donose vrlo strateški, vrlo planski, vrlo dugoročno i malo se koga što pita. Ali opet, kada se raspodjeljuje krivnja, 95% krivnje će u percepciji ići upravo na ovu stvarnost. Zato je to je nešto što je zapisano u genomu te civilizacije. Ta sloboda ujedno je najveća kritika, ali i bumerang koji se vraća, dok pravila igre na drugoj strani uopće ni ne uključuju to u definiciji. A vidjet ćemo i za godinu danas u SAD-u izbori, pa ćemo vidjeti kako će to ishod tih izbora utjecati na to novo zajedništvo. Kako će utjecati to da je DeSantis propao? Naš omiljeni kandidat. A ne znamo još, nije ništa gotovo. Ma propao je gotovo. Lana pa Petar i pa onda smo na drugoj da temi. Da je sve isprepleten, onda ne možemo ništa gledati tako da izoliramo od drugih društvenih fenomena. Korporacija koja dolazi, ima sjedište u jednoj zemlji, će imati vrlo različite radne politike u 10 različitih zemalja, što će ovisiti o tome koliko je zakonodavni okvir svaka od zemalja dopušta eksploataciju radnika u toj zemlji. Tako da to je, mislim, jasno da naprosto ne možemo stvari gledati izolirano i da je sve više ili manje isprepleteno. Vratila bi se na nešto što je Petar rekao kada je spominjao monetarni sustav i kada je spominjao SAD, možda ne bi bilo zgoreg spomenuti pitanje petrodolara, pitanje budućnosti Amerike s obzirom na taj petrodolar, što će se s njim događati. Ali to isto, mislim, jedna od važnih stvari u trenutnim međuodnosima na globalnoj razini. Isto tako, ono što moram napomenuti je da spominjao je ono što, Kinu i Afriku u tom smislu dobivanja razvojne pomoći, traženja nečega natrag. To što će netko tražiti
nešto ne ovisi samo hoće li on biti dovoljno pametan tražiti nešto, nego u kojoj on poziciji moći u odnosu na onog od kojeg prima, da li može nešto tražiti ili ne može nešto tražiti. Mislim da su Afrika i Kina tu u vrlo različitim pozicijama bile, tako da to nije nešto za uspoređivati. Spomenuo se neokolonijalizam i to je isto jedan od momenata u svjetskoj povijesti koji su zbilja možda najslikovitije stvaranje novog svjetskog poretka, taj proces dekolonizacije, a onda gledati sada zapravo procese neokolonizacije i u duhu postkolonijalnih teorija. Napomenut ću da se o čemu mi pričamo, pogotovo kad govorimo o Kini, o Africi, nekim drugim zemljama, govorimo, mislim da je važno da, da smo svjesni toga da govorimo iz poprilično zapadnocentrične perspektive. Tako da toga uvijek treba biti svjestan. I čisto da Mati odgovorim, mislim da stvarno nema potrebe pitanje seksualnih sloboda ubacivati baš u svaku temu, pogotovo ovako veliku. Nije homoseksualizam, ne treba raspirivati homoseksualnost, homofobiju i transfobiju. Dakle, da pojednostavnimo stvari, homoseksualnost je nešto savršeno prirodno. To što... Da, ali to je druga tema. Samo trenutak. Ali moram odgovoriti zato što je izokrenuo... Ana, molite kratko, jer nema vremena. Izokrenuo je neke teze, rekao je neke poprilično netočne stvari. Dobro, rekao je svoje mišljenje. Uvijek, da sad dakle, u sljedećoj emisiji ono iza, ti ćeš opet to ispravljati. Ajmo mi završiti s ovom temom. Ajde, evo reći. Samo da kažem, dakle, to je nešto prirodno. Ono što se događalo nije da je sad odjednom to dozvoljeno, nego da je to zbog heteronormativnosti bilo kažnjavano i sankcionirano i želja da te neko ne ubije ili da te društvo ne izolira zato što imaš određenu seksualnu orijentaciju je ništa drugo nego nekakva bazično traženje bazične slobode. Dobro, ipak smo napredovali. Naš svijet je napredovao. To se slažemo. Dvije rečenice. Jedno je dekriminalizacija, drugo je propaganda. I recimo, tko zna u kojem smjeru će dalje ići. Permanentna revolucija. Peter Singer, veliki etičar, borac za prava životinja, nedavno je afirmirao neke članke znanstvene koji promiču zoofiliju. Tako da revolucija ide svojim tijekom. Ja mogu samo dodati da teme iz kulture uvijek pate zbog ovih tema. Ajmo mi ovo riješiti sad. Zašto je ovo što je Aleksandar pitao, zašto će uvijek biti primjećena američka zastavica, zašto neće biti primjećena kineska koja je dramatično puno više opasnija iz jednostavnog razloga da se radi o nedemokratskom sustavu. Ali inteligentnija. Zašto? Vrlo. Zašto? Zato je Zapad u svojoj slobodi, suštinskoj slobodi, je toliko razvijen da sam sebe kritizira. Sam sebe kritizirajući iznosi na vidjelo ono što je loše i prljavo na Zapadu. A reću vam, recimo, to je Thomas Piketty možda najbolje objasnio. On je lijepo rekao, kada je profitna stopa veća od ekonomskog rasta, onda imate jako veliku neusklađenost bogati i siromašni. To se izgleda sada događa na svjetskoj razini. On je govorio o državama, izgleda to sada događa na svjetskoj razini gdje mi i big techovi i svi ovi neokolonizi, sve živo stvara zapravo to ogroman profit na područja koja ne rastu ekonomski, ona ostaje uvijek tako. I u jednom trenutku su oni politički shvatili da im se to ne isplati. Ali ne zaboravi kulturološku komponentu. Nama je to problem jer smo kulturološki odgojeni tako da to vidimo. Ti imaš dijelove svijeta gdje imaš robove i maharađe, nikad nije bilo sporno i nikad ne. Ne, slažem se. Znači ono što hoću reći je sljedeće. Ja se slažem, ti to tamo ne vidiš. A to je ona UN-ova podjela koja, to je onaj indeks ljudskog razvoja. Index of Human Development, se to zove, nađite ga na internetu. I ona dijeli svijet trenutačno na bogati sjever i siromašni jug. Nekad smo to dijelili zemlje trećeg svijeta i tako da. Mi spadamo kao u ovaj bogati sjever. Taj bogati sjever stvara produkte, stvara vrijednosti i nameće ih ovdje. Ali sad se događaju druge stvari. Dogodio se BRICS. BRICS je upravo spoj država koje imaju formalnu demokraciju, možda ne funkcionira najbolje, Brazil, ne znam ško, i država koje nemaju formalnu demokraciju, Kina, i država poput Rusije koji su enormno u ovom vojnom potencijalu strašne, ne zastrašujuće. Reći vam koliko oni kontroliraju. To je trenutačno bez ovih koji će sada ući Saudijska Arabija, Egipat, Argentina i tako dalje. 27% svjetske površine, 42% svjetske populacije kontroliraju čak 33% svjetskog poretka. Ovo je rekao konzultant iz Golden Sachsa. Znači nije rekao netko ko ne razumije te stvari.
Kako će se Zapad sa svojim suprotstaviti? Da li u principu gledamo onaj problem koji se upoznat u povijesti kao Tukididova klopka? A Tukididova klopka je bila kada je Sparta vidjela da Atena raste nakon što je pobjedila Perzijsko carstvo. Onda je morala ići ono što Amerikanci nazivaju preemptive strike. Naravno, Atena je pala, ali je pala i klasična Grčka. Nego se javio antički svijet koji je kontrolirala kasnije antički Makedonci koji su kontrolirali. Da li će se to Zapadu sada dogoditi da je upao u Tukididovu zamku i da će morat ratovati s Kinom i s Rusijom i da će to urušiti onako što mi danas znamo kao zapadni svijet? To je velika problem. Ili rimska zamka da nakon Republike dođe Cezar. Znači, ipak smo očajni, nada u budućnosti je sumnjiva. Ali kak je Bog, nitko nije to rekao. Lana, samo jedna rečenica. Zanemarili smo jedno pitanje koje si pitala dok si nam postavljala pitanja, a to je bilo u smislu nekakvog novog svjetskog poretka, novog svijeta, možemo li nastaviti sa našim načinima života. Jel? I da spustimo stvari s razine visoke politike, s razine korporacije i tako dalje, koji će uvijek zapravo gledati kako da namire potrebe ljudi da ne bi došlo do revolucije, da dakle spustimo na nas ljude, ne. Dakle, ja sam zapravo mislila na probleme s klimom. Tako je. Mi jako dobro danas znamo, upravo zbog problema s klimom, da ukoliko želimo opstati, da itekako moramo mijenjati naše potrošačke navike. Prestati kako će piti nas vlade, institucije, piće iz bočice. Dobro. Nemamo više vremena, prelazimo na drugu temu, Interliber. Lana, kada dođe taj tjedan Interlibera i kad odemo svake godine, uglavnom odlazimo tamo i kad vidimo more i more ljudi koji dolaze, posebno mladih, svih generacija, svih obrazovnih skupina, uvijek mi padne na pamet da oni podaci da je kupovina knjige i čitanost po stanovniku vrlo niska i tragična, ipak mi se čini da tih 6000 naslova koji izlaze svake godine u Hrvatskoj, da nije sve tako crno i da ipak ima nade za neke stvari. Međutim, ispada da ljudi samo dolaze tamo da i ne kupuju, možda samo dođu. Je li to dovoljno da nakon 45 godina se ta manifestacija ipak je vezala ljude u sebe, ipak ima nekog smisla? Ja mislim da je savršeno u redu da ljudi ne kupuju, da dođu i gledaju. Važno je pokazati interes za knjigu. Na kraju krajeva nije ni svako platežne moći da si može kupovati knjige, jer danas mnogi ljudi jedva priušte režije i hranu. Iako ima vrlo povoljnih cijena. Ima i vrlo povoljnih cijena. Knjige se mogu naći već za euro, dva, pet, pitanje koje vas naslovi zanimaju, ali mislim da je upravo uslijed tih podataka kako ne čitamo dovoljno, kako nismo narod koji baš pretjerano čita, vidjeti toliki broj ljudi svakodnevno na jednom sajmu knjiga lijepo, pa sve da i prolistaju, da malo pogledaju, upoznaće se s nekim naslovima, upoznaće se s nekim autorima, ako si ne mogu priuštiti knjigu, možda će kasnije googlati, pa će doći opet do nečega što mogu pročitati, možda ne u formatu posudit knjige. Posudit će u knjižnici možda. Ili će posuditi u knjižnici i tako dalje, ali ono što mene razgali svaki put je taj interes za knjigu. Ja inače od tih sajmova malo i bježim jer ne volim gužve, a pratim većinu izdavača online. I koliko god me razgali da vidim gužvu, svake godine kad odem na neki od sajmova knjiga, primjerice Interliber, se užasno isfrustriram. Zato što nisam dovoljno bogata da kupim sve knjige koje... Kao neke gospođe što su imale kofer na kotačiće. To sam obratila pažnju ove godine i stvarno sam ih puno vidjela. Ljubavna sam... Osim toga, vidim koliko znanja i knjiga ima koje nikad neću uspjeti dohvatiti i zagrepst u njih i to me isto jako isfrustrira. Tako da ali ipak si ti tržila nešto, vidim. A jesam, šta ću. Jel vas zanima što? Pa samo na brzinu pokaži što si kupila. Ukratko nešto za dijete. Moje dijete je trenutno prepuno pitanja o tipa suncu, mjesecu, vremenu i tako dalje. Ona u znanstvenoj fazi je. Tako je, uzela sam meni jedno događaj jer je bila, i to je jedna od onih knjiga po par eura, uzela sam Pse Dore Šuštić jer sam htjela podržati Doru Šuštić. Ko prati književnu scenu zna da je nedavno bio seksistički i šovinistički skandal gdje su brojne hrvatske autorice
vrlo treverzno, argumentirano, sa dozom odličnog humora odgovorili na tu situaciju. Ako prati književnu scenu, zna i zašto sam uzela i podržala Psidore Šuštić. I uzela sam nešto što mi je naprosto, mi je bilo wow, ovo mi se sviđa. Dakle, manifest skrbi gdje autorice interdisciplinarne zapravo kritiziraju nebrigu ili skrb kao nešto što se shvaća kao ženski neproduktivan posao, gdje nam je kriza pandemije pokazala koliko je taj posao važan, ne samo kao praktična skrb, već i skrb kao društvena sposobnost. I one se zapravo pitaju što bi se dogodilo kad bismo skrb postavili u samo središte života. Kao odgovor na ovo pitanje, manifest skrbi predlaže političku viziju univerzalne skrbi koja je kvir, feministička, antirasistička i ekosocijalistička. Hvala ti, Lana. Petre, vidim ti imaš nešto novo, nešto staro. Evo, vraćam gledatelje na Piketija. Ja sam ga u antikvarijatu uzeo. Nemojte zaboraviti snagu antikvarijata, da ne govorim da je to jako i romantično. Ali tu ću biti dosta Da, na Interliberu ima jako puno štandova sa antikvarnim naslovima. Ja sam je tamo, ali rasprodana. I tu ću isto biti fair i uputit ću vas na gospodina Kristijana Kotarskog, ja ne znam osobno, ali gledao sam, on je na Fakultetu političkih znanosti. On je napisao jako dobar komentar povodom ove knjige i jedan element koji je jako važan, zamjerio je Piketiju da nije iza ovoga pokušao ponuditi nešto iz političke scene, nego da on to gleda samo kao gospodarsko, ekonomsko, financijsko pitanje. Piketty se nasukao na hrid hrvatskog realiteta kada je tu došao Milanović, ga je doveo. Sva ova lijevo-liberalna krema se okupila u HNK i kad je rekao da bi im za početak opalio porez na ove komunističke domoljubne stanove. Tako da upućujem na gospodina Kotarskog, ja ga ne znam osnovno kažem, ali jako dobro. A moram samo ova digresija, gospodin Kotarski, malo je falilo da bude dio petog dana, ali nešto se izjelo. Mislim da bi zavredio definitivno, ali naći ćete dakle njegov komentar na Hrčku. Načite, ovi koji su iz akademije znaju što je to. Evo, putući ljude na ovu knjigu iz jednostavnog razloga, ne zato što širi transfobiju, nego zato što govori, po mom mišljenju, protiv aktivista, a ipak aktivisti na neki način moraju isto sagledati neku drugačiju realnost. Međutim, knjigu koju definitivno nudim sada je ovo. Radi se o čovjeku kojeg je mama odbacila kad se rodio. Tata ga je toliko pretukao da je završio u bolnici i dugo vremena se oporavljao. Onda je završio na cestu, prostitucija, ne znam što, užasan život. Nakon toga je išao boksati, počeo osvajati nagrade. Čovjek koji se izvukao iz svega toga, po njegovim riječima, zahvaljujući Boga. I tu ću samo jednu poantu reći. Vidite, mi uvijek biramo, kad je Poncije Pilat izvukao Krista, pokazao ga je svjetinja, ecce homo, evo čovjeka. Birajte, hoćete Barabu, hoćete Krista. Baraba je zemlja, Krist je nebo. Mi uvijek osobno smo ispred tim izborom uvijek. Ili biramo zemlju, ili biramo nebo. Ne kolektivi, ne društva, ništa neće promijeniti svijet ako se svatko od nas na osob promijeni birajući bolju stranu. Evo, to je moja poruka. Ovu knjigu, ovo možete, što sam rekao, zanemariti, ali ovu molim vas pročitajte. Meni je jedna jako draga osoba poklonila. Dakle, evo više toga. Recimo, zadnja knjiga Benedikta XVI. U izdanju Verbuma. Duhovna oporuka već postoji, ovo bismo mogli smatrati intelektualnom oporukom nedavno preminulog pape Emeritusa. Ono što knjigu čini aktualnom, osim same njegove intelektualne veličine i relevantnosti, ne samo za promišljanje teoloških, nego i svih bitnih svjetskih tema, jest što ima nekoliko tekstova o različitim tipovima dijaloga katoličanstva i kršćanstva općenito sa islamom i židovstvom, pa onda u kontekstu suvremenog sukoba to je također zanimljivo čitati. Giorgio Agamben u izdanju Tim Presa o ljudima i lemenzima, dakle zbirka njegovih tekstova koje je objavljivao vrlo revno na samom početku pojave koronavirusa sa vrlo lucidnom kritikom svih načina na koji je politička elita zapravo zlostavljala svoje građane na zapadu. Znaš što su lemenzi? Nakon što se pojavio, to su samoubilačke životinjice, a on ljudski rod, pogotovo u kontekstu koronavirusa i zapad, uspoređuje s njima. Huxley je vrli, odnosno u ovom prijevodu divni novi svijet, zapravo je iz Šekspirove Oluje preuzet navod u izdanju Lumena. Kupio sam zapravo sa današnjom temom na umu, jer smo jednom ranije već ustanovili kako zapravo zapad se pretvara u ono što vrli novi svijet nudi, dok bi istok, recimo u Kini, bio slični Orwellovi 1984. A zapad je
točno ovo, samo još ne na istom stupnju razvoja, dakle manipulacija ljudi, hipertrofiranom seksualnošću, jeftinom senzacionalističkom zabavom i dakle sredstvima za promjenu stanja svijesti, legalnim i ilegalnim. Franz Kafka, Zajednica hulja u izdanju Lektire. Dakle, vrlo zanimljiva zbirka kratkih kafkinih zapisa, od kojih su mnogi do sad nedostupni na hrvatskome. Dakle, mnogi možda imaju sabrana kafkina djela koja su da već davno izdana u Hrvatskoj. Međutim, neke od njegovih priča i aforizama tek su sada prvi put objavljene na hrvatskom u ovom izdanju, također novome. I za kraj, Danak nostalgiji, Halo Bing, razgovor s Maxom Bunkerom, autorom Alana Forda, povodom činjenice da nakon više od 50 godina taj kultni strip prestaje izlaziti u Italiji. To je možda buduća neka naša tema, ako se svi slože. Dakle, Matija, imaš li što čitati iza nove godine? I tekako. Evo i sad na kraju Aleksandar, koji naravno pred sobom nema ni jednu knjigu, zato što on živi taj život knjigama. Svaki dan nije mu potreban Interliber ni ništa slično, ali daj ocijeni 45 godina Interlibera. Super zvuči, ali malo pretenciozno. Razlog je plastičan. Nisam htio biti neiskren prema gledateljima. Mrzim gužve. Mrzim gužve, ali činjenica je da je to izrazito dobra stvar. Ako od 100.000 posjetitelja Interlibera njih 1000, 2 ili 10 kupi neku knjigu, pomogne nekom izdavaču, pomogne nekom autoru, mladom, starijem, nebitno, to je ispunilo svoju svrhu. Ok, ti u svakom društvenom događaju, pa tako i u Interliberu, imaš određenu količinu fejkera, pozera koji dolaze tamo stavljati knjige na Instagram, a vjerojatno su zaboravili čitati. Ali ponavljam, ako karikiram, na milijun posjetitelja jedan kupi, krene čitati, obnovi čitanje, to je super, podržavam iz sveg srca. Kažem, to je moj zločin, moj grijeh je što ne volim gužve, kupujem preko interneta, imam doma svog dilera knjiga, to je moj tata, ogromna obiteljska biblioteka i dosta, navukao sam se na Audible u zadnje vrijeme, odnosno volim slušati na lijepom engleskom knjige u slušalicama. A kako komentiraš da u Hrvatskoj godišnje izađe 6000 novih naslova? Da se... To je mene zapanjilo dosta pozitivno. Kako ti se to čini? Pa pohvalno, ako je to točno, pohvalno, ok. Sad to sam mogli, čula na Interliberu. Mogli bi malo istirivati, makno kod nas pa reći, ali kojih naslova za koga. Ali mislim da čak i u razvijenim društvima zapada, što gotovo značilo, praksa pokazuje da što veći broj knjiga izlazi, pa čak i ako polovica ili većina njih je loše kvalitete, opet pogoduje razvoju pismenosti, književnoj kulturi, usmjeravanju ljudi prema tome, a što manje prema spaljivanju mozga putem elektronike. To je dobro za društvo, u svakom izrazito slučaju. Dobro i... Sad smiješno zvuče da ja koji ne idem zbog gužve da preporučam, ali mislim da ima smisla pogotovo za ljude kojima je to i neka vrsta izleta, a pogotovo za djecu kojima je to neka vrsta doživljaja, svakako. Pa ja odim, ja nastojim otići svake godine, priznajem, ali imaš ti nešto, da mene zanima. Da, ma ja sam, evo, ja ne želim sebe. Ja sam kupila Izrael, jednostavan vodič kroz najneshvaćeniju zemlju na svijetu. To je nešto skroz novo iz ove godine. Zanimljivo pisano, to je publicistika i našla sam napokon Zagrepčanku od Branislava Glumca. To je knjiga koju sam željela odavno. I to je, to je onaj čuveni roman bez interpunkcija, vrlo zanimljivo napisan i doživio je 14 izdanja, čini mi se. Eto, to je ono što sam ja sebi kupila. Ja to je antikvarni naslov, naravno. Ja to sam 5 eura platila. Da, gledateljima da odu, sad ima još... Mogu još danas, već mogu sutra, preko sutra preporučam. I pa pogledajte, vidjet ćete antikvarijate, nemojte isto zanemariti, vidjet ćete stvarno zanimljivo. Čini mi se da su sve zagrebačke, i ne samo zagrebačke škole, osnovne, srednje, da su bile na Interliberu. Vidio sam ja dosta dječice i to je u redu. Prva tri dana. Pa dobro, to je, evo, mislim, što da kažemo drugo. Da li dolazi sumrak zapadne civilizacije, što izgleda dosta crno? Što ćemo s knjigama? Ja nisam nikada pesimističan. Hoće li neko opet spaljivati knjige? To je moguće, to je moguće. To nije isključeno. Ali neki ljudi isto tako ispašavaju. Da, ne, nije isključeno. Ja nikada nisam pesimističan. Više volim upozoriti na trendove koji su primjetljivi. Nikada ne nudim poruku tame. Nikada ne nudim gotovo je sve. Nije gotovo.
Nije. Spali knjigu kak je i nema nitko život nije. Život će uvijek preživjeti. Poštovani gledatelji, peti dan dostupan je na multimedijskoj platformi i aplikaciji HRT-ite na YouTube kanalu HRT-a. Repriza ponedjeljkom nakon 16 sati na trećem, subotom na drugom te na petom međunarodnom kanalu. Doviđenja za tjedan dana.